Naime, riječ je o izdavanju koncesije za gliser novom korisniku, kojemu je Vijeće za koncesije potpisalo ugovor 5 dana prije nego li se isto sastalo. Bilić je na to pojasnio kako je on 11. lipnja kao gradonačelnik potpisao dokument kojem komunalcu daje godišnju suglasnost i uvjete upravljanja gradskom plažom. Međutim, 14. lipnja bivši gradonačelnik Marko Žić-Bebek, Mladen Milunović iz komunalca te kapetan Lučke kapetanije Makarska Zvonko Klarić s novim su korisnikom potpisali ugovor za iznajmljivanje glisera, dok se Vijeće za korištenje pomorskog dobra sastalo tek 19. lipnja. Bilić je na to nadodao kako je ovo još jedan pokušaj podmetanja novoj vlasti, te kako će se uskoro raspravljati o smjeni Vijeća za koncesije. Kako bi dobili rezultate dosadašnjeg dijela turističke sezone, odlazimo kod prvog čovjeka turističke zajednice Baška Voda. Znači, na području turističke zajednice općine Baška Voda u drugoj polovici lipnja bilježimo dobre rezultate, odnosno za razliku od prvoga dijela lipnja, kad je relativni pokazatelj, znači broj gostiju bio manji nekoliko postotaka nego isto vrijeme prošle godine, od sredine lipnja on je za nekih 5-6% veći broj turista. Tako se na području općine Baška Voda trenutno odmara oko 5.500 registriranih turista. Naravno, mjesta ima još gotovo 3 puta toliko onoga registriranoga i pozivamo sve da dođu i da popune taj smještaj. Isto tako, 18. Baškovoško lito je u tijeku, tako da ovoga tjedna možemo spomenuti i najaviti 2 događanja. Jedno je folklorna večer na kojoj nastupa Kut Brodosplit iz Splita, a drugo je ribarska večer koja će sad na početku, a planira se na kraju, biti u centru mjesta, a ne na lukobranu, radi jedne atmosfere prijateljskije, da tako kažemo, domaćinskije, boljeg druženja sa turistima, domaćih turista. Tako da pozivamo sve one koji su u mogućnosti, koji su zainteresirani, da dođu na Baškovošku rivu i dobro se zabave. A kako je prošla prva sjednica nove stare vlasti i kad možemo očekivati otvorenje tunela Sveti Ilija, rekao nam je načelnik općine Baška Voda. Prije svega pozdravljam sve gledatelje televizije Jadran. Konstituirana je sjednica općinskog vijeća. Za predsjednika vijeća izabran je gospodin Ante Lončar. 2 su zamjenika, Lovre Topić iz opozicije Milan Granić. Moram reći da je sve to praktično malo kasno s obzirom na turističku sezonu i da bi Vlada Republike Hrvatske morala razmotriti situacije da se bar u ovim turističkim mjestima, odnosno na cijelom Jadranu, izbori održavaju ranije, jer to praktično ima dosta veliki utjecaj na pripremu turističke sezone. Po pitanju pristupnog tunela, puta tunelu Svetog Ilije, mogu reći, kao što sam već više puta najavljivao, da radovi kasne. Nažalost, kolone su bile praktično do Dubaca i od strane Makarske. Sa osobnom intervencijom uspjeli smo te kolone na magistrali riješiti, ali ne očekujem otvaranje tunela Svetog Ilije prije 8. mjeseca, odnosno između početkom kolovoza do Velike Gospe. Ja se nadam da će ministarstvo još jednom razmotriti sve ono vezano za naplatu tunela i da će omogućiti pod Biokovlju i za Biokovlju da praktično samim tunelom dobije ono što je oduvijek želio, da praktično se pokrene inicijativa, da krene mala privreda i da ljudi s obe strane Biokova počnu normalno živjeti i raditi. Najveći podbiokovski događaj proteklih se dana odvijao u Makru. Nakon brojnih partija došli smo do finala 4. turnira u Bučama. Pod obroncima Gordog Biokova, točnije u dokazano najstarijem podbiokovskom selu, upravo je završen turnir u narodnoj igri Drvenim Bučama. Pored mnogih vrhunskih igrača na Buče, do finala su dospjeli ekipa Lovaca i ekipa iz Kotišine. Nakon 3 sata viteškog nadmetanja uspješnima su se pokazali Kotišani, koji su tako osvojili 1. mjesto 4. turnira u Makru. Osim sportskog nadmetanja, Makar se pokazao kao mjesto na kojem se okupljaju Makarani i njihovi gosti svih generacija, koji na ovaj način oživljavaju duh nekadašnjih vremena u podbiokovskim selima. Na samom kraju turnira, glavni organizator turnira Matko Šabić se zahvalio svima koji su došli u Makar i svojim prisustvom uveličali ovaj događaj. Nakon organizatora Šabića prišlo se dodjeli medalja najboljim ekipama i pojedincima. Nagrada za najperspektivnijeg igrača pripala je mladom generalnom direktoru hotela Makarska Bepici Srziću. Nagradu je uručio neslužbeni poglavar sela Joze Batinić.
Nemam riječi sve za ovo danas što se dešava u Makru i tako treba tradiciju nastaviti, makar ipak pripada i dokazano je da je najstarije selo ovdje okolo. I ovdje bi spomenio još našega Franu Šantrića koji rastježe drobinu po selu da uputi peše stavuta tamo sabaškoga poja asfalta i ovo malo rupa da se začepu. Mi smo dotrali ovdje, malo pojačali struju, doveli smo i vode, kao što vidite, i makar je živnio. I ja želim i mlađim da ovako nastavu naše starije tradicije i nek se nešto dešava. I ovo je lijepo i pohvalno i svim učesnicima zahvaljujem od srca, kao i publici koja ih je bodrila. Ita se, a nije da još ku 500 kuna. Poljubac! Brončana medalja pripala igračima iz dugiškog kafića Vice. Drugo mjesto zauzela ekipa lovaca kojima je medalje uručio drugi čovjek grada Miroslav Družijanić. Ja sam drugi u gradu, evo predajem vama, vi ste drugi u Makru. I još nešto. Nemojte zaboraviti, danas smo imali kamp Barcelone na stadionu i turnir u Bučanju ovdje. U jačoj delegaciji smo došli u Makar nego na Barcelonu. Nakon dogradonačelnikove konstatacije došlo je vrijeme da se pobjednicima, točnije ekipi Kotišana, uruče zaslužene medalje i pehare. Ta čast pripala je makarskom gradonačelniku Tonču Biliću. Prije bi se zahvalio organizatoru i svim ekipama, učesnicima i nadam se da će ovi turnir postati tradicionalni 5., 6. I tako dalje. Međutim, ovo je dokaz da Makrani ne misle samo na sebe, s obzirom da ipak ekipa lovaca iz Makra i ove godine nije dobila prvo mjesto, prepustili su i Kotišanima, sljedeće godine ko zna kome će prepustiti, ali bitno je da se ovi turnir nastavi. Hvala vam lijepa. Nakon gradonačelnika, u ime pobjedničke momčadi, našoj se kamere obratio kapetan Mio Kovačević. Prijavi, misli, ovo jedno druženje, krasno. Lipo je kad si pobjednik, ali nije loše, ne mora ovi značiti ni pobjeda sve. Lipo je kad učestvuješ, kad se boriš, kad si sa svojim ljudima. I od tega svega je to najvažnije. Sada ovo što ostaje ovdje, jedno krasno druženje, marenda, piće, pisma i ne znam. Mislim da je to jedino što nam je ostalo još baš ono lipo na ovim vakim, ajmo reći, feštama, kako da to nazovem. Za sam kraj turnira napravljena je povijesna zajednička fotografija koja će krasiti albume i vitrine svih sudionika ovogodišnjeg finala. Uoči samog otvorenja međunarodnog rukometnog turnira koji se po 16. put održava u gradu pod Biokovom, odlučili smo porazgovarati s organizatorom i prvim čovjekom Mladenom Bagićem. Evo za početak, gospodine Bagić, recite nam kako je to sve počelo prije 15 ili 16 godina? Počelo je sve negdje sredinom 90. godina kada je klub gostovao u talijanskom Teramu na jednom velikom također međunarodnom turniru. Lijepa iskustva iz te destinacije, naravno da smo po povratku u kući htjeli prenijeti u Makarsku jer smo mislili da Makarska svojim potencijalima može pružiti mladim sportašima nešto slično pa čak i nešto više od toga. Naravno, išli smo godinu po godinu, korak po korak, od nekog prvog praktički pozivnog turnira sa 4-5 ekipa iz susjedstva, da bi iz godine u godinu broj rastao, a mi svojom organizacijom uz potporu grada i gradskih faktora, ljudi u gradu koji su na neki način počeli prepoznavati ovaj turnir, počeli i širiti i masovnošću i kvalitetom turnir, koji je vremenom postao prepoznatljiv na rukometnoj karti Europe. Turnir je danas, odnosno već niz godina u kalendaru Europske rukometne federacije, pozivi za turnir idu praktički na svih 5 kontinenata, odakle i dobivamo upite za turnir, iako je naša želja da upravo s tih destinacija bude i puno više ekipa.
Što se tiče broja, došli smo do jedne zavidne brojke, da je na dosadašnjih 15 turnira nastupilo 10.000 mladih sportaša, odnosno rukometaša i rukometašica. Veliki broj u pratnji dolazi njihovih roditelja i smatramo da je ovo jedna sportsko-turistička manifestacija koja značajno doprinosi ugledu Makarske kao jedne sportske i nadasve turističke destinacije u Europi. Poslije ovako impresivnih postignuća, dojma smo kako Mladen Bagić zaslužuje najmanje javnu pohvalu za promociju i doprinos makarskom sportu i turizmu. Svi mladi rukometaši i rukometašice zajedničkim su defileom stigli do Kačićevog trga gdje je održano svečano otvorenje rukometnog turnira Makarska 2013. Biće od svoje osobno ime, želim vam svako dobro na ovom turniru. U ime grada Makarske proglašavam 16. međunarodni rukometni turnir Makarska 2013. otvoreni. FC Barcelona više nije samo san svakog dječaka dok mašta o velikom katalonskom nogometnom divu. Naime, ovih dana na Makarskom gradskom sportskom centru održava se nogometni kamp s mladima od 7 do 17 godina po programu koji već godinama provodi najbolja svjetska nogometna škola La Masia. U kampu se nalazi 100 djece koja vježbaju u skupinama koje nose imena vrhunskih igrača crveno-plavih. Treninzi su otvoreni za publiku dok se, usprkos vrućini, vježba 2 puta dnevno. Vrijedno je spomenuti kako su u rad kampa uključeni makarski treneri kojima će ovo iskustvo uvelike pomoći u daljem radu s našim talentiranim dječacima. Osim nogometnog kampa, u Makarskoj se održava i treći međunarodni kamp rukometnih vratara. U Makarskoj gradskoj dvorani, pod paskom svjetski priznatih imena predvođenih Thierryjem Omeyerom, vježba 60 mladih vratara koji će se u svoje klubove diljem Europe vratiti prepuni novih saznanja i dojmova iz grada pod Biokovom. Prošlog je tjedna u Makarskoj po prvi put održan međunarodni judo kamp u organizaciji judo kluba Biokovo. Na kampu je sudjelovalo 135 judaša iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Njemačke, među kojima su bili mnogi osvajači jakih nacionalnih i međunarodnih turnira. Treninzi su se odvijali u dvorani osnovne škole Stjepana Radića na 200 metara kvadratnih tatamija. U 6 dana kampa odrađena su 33 treninga, a svoja su znanja polaznicima kampa prenosili vrhunski judo majstori Neno Maleš, Vladimir Preradović, Boško Rozga, Stevo Mentus, Hiromi Kai, Slavko Tekić i Dragan Crnov. Nama je bilo vrlo lijepo proširiti naša iskustva. Na ovome kampu bilo nam je veoma lijepo i sigurna sam da smo svi proširili naša znanja o judu. Da grad Makarska i naši sugrađani imaju veliko srce pokazuje i naš sljedeći prilog. Uz zvukove gradske glazbe, Makarskom su rivom pa sve do gradskog sportskog centra prodefilirali Makarani različitih tjelesnih proporcija. Naime, na malom terenu gradskog sportskog centra odigrana je tradicionalna utakmica između debelih i mršavih. Iako se zbog uskog prostora malo nogometnog terena očekivala pobjeda debelih, mršavi su iskoristili svoje trkačke kapacitete i utakmicu u kraju priveli neriješenim rezultatom. Nakon šesteraca uspješnjima su se pokazali mršavi sa svojim kapetanom i prvim igračem utakmice Joskom Buzijom. Iako na puno manjem prostoru, utakmica je privukla veliki broj Makarana. Naravno, i ova je utakmica imala humanitarni karakter, pa je tako za potrebe liječenja Marka Glibote prikupljeno 3.800 kuna. Ne pitaj me kada ću ti glas.